pregled dana, najvažnije vijesti u nastavku programa. Ukrajina i Rusija u Istanbulu su potpisale ugovor o izvozu žitarica. Na potpisivanju su, pored predstavnika ove dvije zemlje, bili prisutni i turski predsjednik Recep Tayyip Erdoğan i generalni sekretar UN-a Antonio Guterres. Ugovor će omogućiti izvoz ukrajinskih žitarica koje su u skladištima zbog blokade crnomorskih luka, a olakšat će se i izvoz ruskih žitarica i umjetnog gnojiva. Ovo je sporazum za svijet. To će donijeti olakšanje zemljama u razvoju na ivici bankrota i najugroženijim ljudima na ivici gladi i to će pomoći stabilizaciji globalnih cijena hrane koje su već bile na rekordnom nivou prije rata, što je prava noćna mora za zemlje u razvoju. Konkretno, inicijativa koju smo upravo potpisali otvara put za značajan obim komercijalnog izvoza hrane iz tri ključne ukrajinske luke na Crnom moru, Odese, Černomorska i Južnog. Visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Kristijan Schmidt namjeravao je 19. jula nametnuti izmjene izbornog zakona prema dokumentu dostupnom istrazi, ali je zbog velikog pritiska javnosti u prvom redu probosanskih stranaka i političara Schmidt odlučio odgoditi korištenje bonskih ovlasti do naredne sedmice. Konačna verzija trebala bi se ipak razlikovati od ranije objavljene u medijima, a kojom je planirano mijenjanje načina izbora delegata u Federalni dom naroda uvođenjem cenzusa od 3% te načina izbora predsjednika i potpredsjednika federacije, kao i brisanje popisa iz 1991. godine kao relevantnog za izborni proces. Prema informacijama istrage, zemlje članice Europske unije se protive nametanju, dok su za izmjene SAD i Velika Britanija. Zastupnik Kršćansko-demokratske unije u Bundestagu i specijalni izvjestilac te stranke za Zapadni Balkan, Peter Bayer, boravi u posjeti Bosne i Hercegovini, sastao se sa članovima predsjedništva, ministricom vanjskih poslova Biserom Turković te liderom SDA Bakirom Izetbegovićem. Bayer je obavio i razgovore u uredu visokog predstavnika te sa generalom Eufora. Razgovaralo se o političkoj i sigurnosnoj situaciji, općim izborima i evropskom putu BiH. Bayer je na fonu posljednjih dešavanja, pored ostalog, kazao da ne zna da li se Schmidtovi prijedlozi kose sa rezolucijom Bundestaga, ali da ima puno povjerenje u visokog predstavnika. Što se tiče kandidatskog statusa, potrebno je ispuniti uslove i razgovarati. Dozvolite mi da se zahvalim svima koji obavljaju svoju dužnost u Euforu u Bosni i Hercegovini, koje sam također posjetio. A na kraju želim da vam kažem ono što vas najviše zanima. Svjedoci smo da se priča, međutim ja sam sasvim jasno rekao da nije potrebna retorika koja će izazivati veće strahove. Ne znamo šta će visoki predstavnik odlučiti, da li će primijeniti bonske ovlasti. Imam puno povjerenja u funkciju visokog predstavnika, isto tako i u ličnost Kristijana Schmidta, koji je niz godina bio i moj kolega u Bundestagu. Imam puno povjerenja u njegov rad jer će voditi računa o interesu ljudi u ovoj zemlji. Znam da je i on izložen mnogim pritiscima, međutim neće dozvoliti da padne pod pritisak, nego će djelovati u interesu građana. U zgradi vlade federacije održan je sastanak zbog poskupljenja gasa na poziv resornog ministra Nermina Đindića. U razgovoru sa predstavnicima vlasti nadležnih javnih preduzeća kantona Sarajevo zaključeno je da će se do kraja avgusta ponuditi modeli u vidu subvencija građanima zbog povećanja cijena gasa od 23%, te predložiti načini kako se ne bi prelazilo na druge energente, što bi utjecalo na kvalitet zraka u kantonu. Učesnici sastanka su kazali da je snabdijevanje gasom stabilno i sigurno, ali da cijena ostaje problematična i neizvjesna do kraja godine. Svjedoci smo, a i pokušali smo da obrazložimo i kolegama koji su došli, predstavnicima kantona Sarajevo, zbog čega je došlo do povećanja cijena plina i da je to jedan osnovni razlog je globalna kretanja u energetskom, da tako kažem, sistemu energetskom svijetu. Cijena nafte, cijena svih energenata je u naglom porastu i to je utjecalo svakako na povećanje cijene plina. Drugi problem je loš odnos eura spram dolara, što je dodatno pogoršalo ili povećalo ovu cijenu. Vlada kantona Sarajevo će hitno zasjedati i početi razradu planova za novu realnost u kojoj se nalazimo, a to je ne samo ovo povećanje koje smo dobili, nego i moguća potencijalna povećanja dalje u sljedećem kvartalu i početku naredne godine.
Gašanje požara na čvrsnici u parku prirode Blidinje nastavljeno je kanaderom iz Hrvatske. Prethodno je djelovao i helikopter servisa Republike Srpske. Požarna linija se širi, a vjetar mijenja situaciju iz sata u sat. Požar je uzrokovao veliku materijalnu štetu na šumskom zemljištu, biljnom i životinjskom svijetu. Opožareno je više od 150 hektara. Stanje na požarištu kod Boračkog jezera je pod kontrolom, a u svim ostalim dijelovima Hercegovine trenutno nema aktivnih požara. Imamo jedan problem sa uzimanjem vode sa jezera Blitinje, pa smo također sa kolegama iz Republike Srpske iskoordinirali da se donese montažni, odnosno prenosni bazen od 36 tona u koji se pumpa voda i iz kojeg helikopteri putem ovih vedara uzimaju vodu, tako skraćuju vrijeme. Tako skraćuju vrijeme da ne idu eventualno na Ramsko jezero. Za danas toliko, ugodan ostatak dana.